Potpredsjedniče Božinović, izvolite. Hvala lijepo. Stožer je jučer donio 4 odluke na nacionalnoj i 2 na regionalnoj razini i to na prijedlog županijskih stožera Šibensko-kninske i Splitsko-dalmatinske županije koji su na temelju epidemiološke situacije na području svojih županija predložili posebne mjere. U skladu s dosadašnjim načinom rada, budući da epidemiološka situacija nije ista na području cijele Republike Hrvatske, stožer nove ili strože mjere dobrim dijelom uvodi na prijedlog županijskih stožera. Što se tiče 3 nacionalne odluke, produžene su njihova važnost do 15. travnja, s time da u odlukama koje uređuju javni prijevoz i rad trgovina i trgovačkih centara nije bilo izmjena, dok su u odluci koja uređuje okupljanja izvršene 2 izmjene. Ponovno je uvedena mjera zabrana treniranja u zatvorenim prostorima, osim za prvi i drugi rang natjecanja i vrhunske sportaše, a ograničen je i rad dječjih igraonica i radionica u zatvorenim prostorima. Također donesena je nova odluka o privremenoj zabrani i ograničavanju prelaska preko graničnih prijelaza Republike Hrvatske, po kojoj će se za ulazak u Hrvatsku priznavati i brzi antigenski testovi koji međusobno priznaju države članice Europske unije. Također moći će se ući s potvrdom o cijepljenju ili potvrdom o preboljenoj bolesti COVID-19 koja će važiti 180 dana, a ne 90 kao ranije. U izuzetke za prijelaz granice uvršteni su i digitalni nomadi, djeca do 7 godina starosti, ako su s roditeljima ili skrbnicima koji posjeduju negativan test ili potvrdu o cijepljenju ili o preboljeloj bolesti, tako da ta djeca neće morati imati negativan test. Što se tiče Šibensko-kninske i Splitsko-dalmatinske županije, s obzirom da su i susjedne županije, oni su i tražili mjere koje su uglavnom slične. Tu možemo istaći obvezno korištenje maski za lice ili medicinskih maski na otvorenim prostorima gdje se očekuje veći protok ljudi, primjerice tržnice, prostori oko trgovačkih centara, vjerski objekti i slično, bez obzira dakle na fizički razmak. Zabrana prodaje alkoholnih pića u vremenu od 20 sati do 6 sati, ograničavanje rada ugostiteljskih objekata na način da se strogo primjenjuju epidemiološke mjere, a radno vrijeme može se odrediti u trajanju od 6 do 20 sati. Radno vrijeme kasina, automatskih klubova i uplatnih mjesta također se određuje u trajanju od 8 do 20 sati uz zabranu pružanja ugostiteljskih usluga u njihovim prostorima. Također obustava rada dječjih igraonica i održavanja dječjih radionica u zatvorenim prostorima. Također, tijekom jučerašnjeg dana smo primili zahtjev Primorsko-goranske županije za uvođenje dodatnih epidemioloških mjera i taj zahtjev će se pretvoriti u odluku stožera tijekom dana, a očekujemo i zahtjev Stožera civilne zaštite grada Zagreba. Što se tiče kontrole mjera, inspektori ravnateljstva od zadnje sjednice Vlade proveli su 18.885 nadzora poslovnih subjekata javnih okupljanja, utvrđeno je 66 nepravilnosti, izdana su 64 upozorenja, 56 prekršaja i bit će podnesena 34 prekršajna naloga vezano na kršenje mjera stožera. Policijski službenici su uz to utvrdili 263 kršenja mjera samoizolacije, a evidentirana su i 4 kaznena djela zbog širenja i prenošenja bolesti sukladno članku 180 stavak 1. Kaznenoga zakona. Iz logističkog centra ravnateljstva izdano je 627.302 artikla zaštitne opreme za COVID-19, a trenutačno u logističkom centru i regionalnim skladištima u Rijeci, Osijeku i Splitu se nalazi 17,6 milijuna artikala, odnosno 440 tona zaštitne opreme. Hvala. Hvala lijepa. Primili smo na znanje i ovu informaciju.